Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremam pravi klasik među kremastim kolačima, a to su neodoljive princes krafne. Radim ih s pravom slastičarskom kremom i vjerujte mi da su po ovom receptu zaista najukusnije. U videu donosim cijeli niz savjeta kako da vam ispadnu savršeno svaki puta, pa idemo na pripremu. Za početak ćemo napraviti tijesto. U posudu ću uliti 200 ml vode, 100 ml ulja i 2 žlice šećera, pa ću staviti na štednjak da sve zavrije. Kad zakipi mičemo s vatre, pa dodajem 120 g glatkog brašna i prstohvat soli. Smjesu treba odmah dobro izmiješati kuhačom, sve dok ne postane potpuno glatka i odvaja se od posude. Zatim u još toplu smjesu treba dodati 4 cijela jaja i to jedno po jedno. Pa ćemo nakon svakog dodavanja sve dobro promiješati da se sjedini. Na ovaj način jaja će se savršeno prožeti sa smjesom, a krafne će biti fine i prozračne. Smjesa je spremna, pa ću pola prebaciti u dresir vrećicu i oblikovati 12 krafni na protvanu od pećnice obloženim papirom za pečenje. Važno je ostaviti dovoljan razmak jer će krafne tijekom pečenja narasti. Na kraju ću namočiti prst, pa vrh svake krafne lagano treba spustiti vlažnim prstom kako ne bi zagorio tijekom pečenja. Sve se peče 30 minuta u pećnici zagrijanoj na 200 stupnjeva. Iznimno je važno da se tijekom pečenja ne smiju otvarati vrata pećnice. Kad su naše princes krafne pečene, ostavljamo ih da se ohlade. Na isti način ćemo pripremiti i preostalih 12 komada. Zatim prelazimo na izradu kreme. Litru mlijeka ću uliti u lonac i ostaviti da zavrije. Dok se mlijeko grije, u drugu posudu ću ubaciti 6 žumanjaka i 200 g šećera, pa sve izmiješati pjenjačom. Ako nećete koristiti aromu vanilije, sada je trenutak da dodate i 20 g vanilin šećera. Ja ipak preferiram aromu, pa ću nju dodati kasnije. Inače, mojih 6 žumanjaka je od većih jaja veličine L. Ako imate manja jaja veličine M, tada dodajte ukupno 8 žumanjaka. Zatim dodajem 100 g gustina, pa ću sve dobro izmiješati da nema grudica. Imajte u vidu da dugo stajanje škrobnog brašna u žumanjcima može izazvati stvaranje grudica, pa se smjesa ne smije napraviti prerano. Kao što sam rekla na početku, za ove princeze radim pravu slastičarsku kremu jer su s njom najukusnije. Zbog toga je količina kreme nešto veća nego kod drugih sličnih recepata, ali budite uvjereni da će zato biti savršeno ukusne. Mlijeko je zakipilo pa ga mičemo s vatre i zatim ga treba vrlo polako dodavati u smjesu sa žumanjcima uz stalno miješanje. Ja prvo u žumanjke dodajem samo malo vrućeg mlijeka kako bi se temperirali, a tek onda postupno dodajem ostatak. Na ovaj način dobit ćete smjesu bez grudica. Sve se vraća u lonac i kuha na laganoj vatri uz stalno miješanje dok se krema ne zgusne. Kad se krema zgusnula mičemo je s vatre, pa dodajemo 60 g maslaca
koji se treba dobro izmiješati dok se potpuno ne otopi. Ako koristite aromu vanilije poput mene, sada je vrijeme da dodamo 1 žlicu. A ako ste ranije ubacili vanilin šećer, ovaj korak nije potreban. Kremu ću prebaciti u drugu posudu da se brže ohladi, pa ću je pokriti prozirnom folijom i ostaviti da se ohladi na sobnu temperaturu. Ako nemate foliju, povremeno promiješajte povrhu da se ne stvori korica. Kad se krema ohladila, izradit ću i 250 ml mliječnog vrhnja za šlag u čvrsti šlag. Ohlađene krafne treba razrezati na 2 dijela nazubljenim nožem. Režite pažljivo malo iznad polovice krafni. Zatim ćemo donje polovice puniti pripremljenom slastičarskom kremom. Ima je dovoljno pa će naše princes krafne biti iznimno kremaste i topiti se u ustima. Zatim preko kreme stavljamo sloj šlaga, pa ću sve krafne poklopiti s gornjim polovicama. Princes krafne idu u frižider na hlađenje barem 4 sata, a najbolje preko noći. Prije posluživanja ću ih posipati s malo šećera u prahu i spremne su da probate njihov zaista savršen okus. Princes krafne su moj najdraži kolač iz djetinjstva kojeg mi je mama često pravila. Zato svakako preporučujem da ih probate na ovaj način jer su zaista posebne. Voljela bih da mi u komentaru napišete kako ih vi spremate, a svakako ne zaboravite zapratiti naš kanal za nove fine recepte. Svima želim ugodan ostatak vikenda. Bye!